Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti, deseci ljudi poginuli u samoubilačkim napadima u Moskvi. Američki predsjednik Barack Obama nenajavljeno je posjetio Afganistan. A jedno novo istraživanje ovdje u Sjedinjenim Državama pokazuje da jedenje brze hrane može izazvati ovisnost poput kokaina. Prvo Rusija. Ruske vlasti tvrde da su se dvije žene samoubojice raznijele u Moskovskoj podzemnoj željeznici, pri čemu su ubile najmanje 37 i ranile više desetaka osoba. Prva eksplozija, u kojoj su poginule najmanje 23 osobe, dogodila se nešto prije 8 sati na postaji koja se nalazi u blizini sjedišta Ruske savezne sigurnosne službe FSB, koja je naslijedila čuveni KGB. Druga eksplozija dogodila se 40 minuta kasnije na postaji Park kulturi. U toj se četvrti inače nalazi Hrvatsko veleposlanstvo. Nitko nije preuzeo odgovornost za napade, no ruska izvještajna agencija Interfax javlja da se najvjerojatnije radi o sjevernokavkaskim ekstremistima. Posljednji ovakav napad zabilježen je 2004. godine, kada je poginulo 39 ljudi. Američki predsjednik Barack Obama nenajavljeno je posjetio Afganistan. U razgovoru s afganistanskim predsjednikom Hamidom Karzajem, američki je čelnik pohvalio napore vlade za uspostavu sigurnosti u zemlji, ali je i poručio da se treba uhvatiti u koštac s korupcijom te proširiti vladavinu prava. Predsjednik Obama sastao se s američkim časnicima i vojnicima u zračnoj bazi Bagram, sjeverno od Kabula. U ugovoru pripadnicima oružanih snaga predsjednik Obama rekao je da je američka misija u Afganistanu jasna: onemogućiti, razbiti, poraziti i uništiti Al-Kaidu i njene ekstremističke saveznike. Dodao je kako će Sjedinjene Države onemogućiti Al-Kaidi sigurno utočište, te da će se dobici Talibana preokrenuti. Dok u Sjedinjenim Državama ne jenjava debata oko zdravstvene reforme, evo jednog slučaja iz Teksasa gdje je ovom 10 dana starom dječaku uskraćeno zdravstveno osiguranje jer je rođen sa srčanom manom. Nakon što je po rođenju otkriveno da dječak ima komplikacije, žurno je operiran, a kad su ga roditelji htjeli osigurati, njihovo osiguranje je to odbilo uz tvrdnju da se radi o odranije postojećem medicinskom problemu. Roditelji se pitaju kako je to moguće budući da je dijete tek rođeno. Zakon o reformi američkog zdravstva, koji je prošlog tjedna usvojen u Kongresu, među ostalim, onemogućava osiguravateljima da uskrate zdravstveno osiguranje pod obrazloženjem da se radi o već postojećem stanju. Republikanci se, podsjetimo, žestoko protive takvoj reformi. U Sjedinjenim Državama gotovo da nema savezne države s proračunskim problemima, a među njima prednjači Kalifornija. U toj državi pojavila se inicijativa o legalizaciji marihuane i njenom oporezivanju, što bi moglo pridonijeti punjenju državne blagajne. Pristaše ove inicijative uspjele su da se na izborima u studenome na glasačkim listićima pojavi i pitanje legalizacije marihuane. No i protivnici, prije svih koalicija policajaca i svećenstva, mobiliziraju svoje pristaše za izjašnjavanje birača u studenome kako bi porazili predloženu inicijativu. Iz autoindustrije iznenađujuća vijest. Novi vlasnik Volva je donedavno obskurna kineska kompanija Geely, koja prije nekoliko godina nije mogla priuštiti izložbeno mjesto na autosajmu u Detroitu. No danas u Kini se prodaje više automobila nego u Americi, a Geely je narastao dovoljno da kupi Volvo od američkog Forda za 1,8 milijardi dolara. Kineska kompanija obećava da se reputacija Volva po pitanju sigurnosti neće promijeniti. Cilj kineske kompanije je da se preuzimanje Volva proširi na američkom tržištu. Međutim, Ford je prije prodaje uklonio neke tehnološki napredne dijelove iz Volva koji su i napravljeni dok je Volvo bio u vlasništvu Forda, a koji ne želi da sada kineski Volvo bude prejaka konkurencije na tržištu za njegove automobile. Jedno novo istraživanje provedeno u Sjedinjenim Državama pokazuje da pretjerana konzumacija brze hrane može izazvati ovisnost poput kokaina. To je zaključak trogodišnjeg istraživanja znanstvenika jednog instituta Floride koji su tvrdili da jedenje masne hrane može dovesti do pretjeranog jedenja i debljine. Znanstvenici navode da su pratili promjene u mozgu kod miševa kojima su davali masnu hranu te su utvrdili da se radi o istim promjenama kakve se događaju kad se konzumiraju droge. Eto, sa ovom zanimljivošću iz znanosti zaključujemo večerašnji Newsflash. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.